Dobrodošli novinari iz Italije, vidim da najviše ima novinara, što mi je drago. Ja sam Marko Antonio Brkić, večeras ću govoriti o ovome što stoji ispred nas, to je uradak mog prijatelja Emila. Budući da se mi poznajemo više od četvrt stoljeća, ja ne mogu biti oficijalan u obraćanju, pa ću biti malo neposredni. Nadam se da nećete zamjeriti. Moj je drug Emil, velik kao mrav. On je napisavši na kovicama svoje tamne knjige naslov koji ga identificira i svrstava, poslao poruku da živimo u svijetu neslobode i da je najvažnija borba danas svakome čovjeku borba za vlastitu slobodu, za slobodu vlastitog duha, a naravno duh puši gdje hoće, on je pravi. On je bez licence, ali nije bez lica. On je bez obzira, ali nije bez obraza. On je bez straha, ali nije bez stradanja, bez maske, ali ne i bez grimase, bez prava, ali ne bez stava, bez volje, ali ne bez ideje, bez mentora, ali ne bez ugleda, bez oporbe, ali ne bez oporosti, bez veza, ali ne bez veze, i na koncu bez pokrovite, ali ne i bez pokrića. Ugledao se, dakle, moj drug Emil, druga ukoričena imena, kore i korice, nenatrpanih ovih naših posljeratnih kućnih polica, ne knjiga i knjižnica, nego baš korica. I odlučio dovesti nas pred korice svoje savjesti. Da, ovo što večeras ja predstavljam nije knjiga, to su korice. A knjiga je, ako je ima, započeta, pisana i nenapisana, otisnuta, ali nepotisnuta, a ja ću večeras samo kratko o koricama. Emilove su korice rubovi vlastite savjesti. I da razlučim, iako bi se nekim logičnije činilo da govorim o rubovima svijesti, jer otkud savjesti rubovi? Dakle, ipak je ovdje o savjesti. Svijest je ovdje poslana na godišnji odmor, jer ovo što Emil radi, da radi svjesno, pri punoj svijesti, sigurno ne bi radio ovako, niti ovdje. Svjestan je on toga. On nam nudi korice svoje savjesti, odnosno četka žuljeve svoje vlastite etike ovdje javno pred nama svima. Što će čovjek za žuljeloga, mora se počešati. Pišući tekstove koje je pisao onda kad ih je pisao, sigurno nije pisao knjigu, te tako knjige ovdje po mom mišljenju i nema, nego korice. Njegovi su tekstovi jednako prodorni koliko i virtualni, jednako bliski svakom od nas koliko i njegovi osobni. Dobili su svoju tamnu, hrskavu koricu. U stvari, na tim se tekstovima uhvatila kora. Sama od sebe. Sad on ove tekstove prije skorene nego ukoričene i u makrovremenu i mikroprostoru nudi nama svima za zalogaj. Za duhovni zalogaj. Ali ovdje su ljudi kod nas gotovo zaboravili čitati. Mi kao narod ili kao narodi nismo se davno ni opismenili. Prije manje od stoljeća 9 od 10 ljudi pod ovim nebom nije znalo, a htjelo je čitati i pisati. Danas obratno, 9 od 10 neće, a zna, ni čitati ni pisati. Emil i još poneki mogu se prepoznati u onome 10-ome, 1 od 10, i većina ovih što pred vama sjede, doduše, nekad netko pomisli da više napišu nego što pročitaju, ali to je samo gledaju sa strane. Ova korica i u njoj skoreni tekstovi upravo se bave time stranom. Emil je naišavši na pitanje života sam sebe doveo pred dvojbu na kojoj sam ja strani rijeke. Na kojoj sam strani. I odgovara kroz ove koričaste tekstove i to sam sebi. I to je drugi pokazatelj zašto ovdje nema knjige. Jer knjiga se piše nekome drugome. Dalekome, bliskome, udaljenome, zaboravljenome, nije važno, ali uglavnom drugom. Ovdje su tekstovi, i to svi, bez izuzetka, koje je Emil napisao sebi i za sebe. To pouzdano znam iz prve ruke. Kad napiše tekst, on puno niti ispravlja, niti dodaje, niti uljepšava, dakle, ne čini za drugoga. Ne šminka, ne dotjeruje, on se duhovno izvrati, pomete ispred svojih vrata, samo se sebi vrati. I evo ostavim mračnim ovim koricama, za borbu protiv vitezova političkog mračnjaštva, kao što je jedan od recenzenata ocjenjivača napisao. Sad ću navesti samo još nekoliko Emilovih zapisanih tragova
između korica i nekog mojih nedovoljno pripremljenih promišljanja o njima. Emil kaže, citira, jer on je predsjednik koji ne samo što kreira politiku, on odlučuje o sudbini velikog broja ljudi. On pregovara s domaćim i međunarodnim političarima u ime Hrvata, u njegovoj ruci kantar hrvatstva. Ipak zaljubljenici u njegov lik i djelo kao i kritičari kažu za njega da je najveći gospodin među hrvatskim političarima. Ali njegov gospodluk nije moralna veličina, nego jeftina predstava koja imponira ekonomski ovisnima za ideje vrijednosti slabo zainteresiranima i uglavnom neobaviještenima. Ako ovo Emilovo razmišljanje nije slobodno razmišljanje i oporbeni stav, onda ne znam što jest. A zašto ovaj citat važan? Zato što živimo u državi u kojoj nema oporbe. Emil dalje kaže, opisujući u stvari, da u tančine precizno dijagnosticirajući bosansku i hercegovačku političku pozornicu, a vrlo konkretnim povodom, kroz gotovo jedinu potpuno usuglašenu maksimu. Važno je sudjelovati, pobjednika ćemo svakako brzo srušiti. Tako se prema Emilovu razmišljaju i ponašaju bosansko-hercegovački političari. A zašto je to tako? Emil kaže, naprosto ideologije su umrle, što nije loše, u paklu novca. Odgovor se sam nameće. Naravno, nije on prvi koji je to pomislio niti izgovorio, ali je svakako onaj koji za ovako javno izneseno gledanje ima i moralno pokriće. Emil se nerijetko u tekstovima pokazuje kao zaljubljen čovjek i otkriva eksplicitnu osobu koja je predmet njegova obožavanja i, nažalost, neuzvraćene ljubavi. Emil je zaljubljen u Ivo Andrića. Ivo Andrića i njegove zabilježene misli razbacane diljem njegova opusa. U stvari, Emil je koliko i samog autora zaljubljen i u predmet Andrićeva promišljanja, a to je čovjek izgubljen u labirintu razraslog povijesnog šifražja, prepušten zamkama, kakve se samo u labirintu, koji paradoksalno figurira kao predmet prinuđena obožavanja, naime principu krvi tla, jel, mogu utkati i vrebajuće skriti. Međutim, njegova andričocentrična zaljubljenost nije ni slijepa, ni isključiva. Emil o netočno i nepotrebno projiciranom Andrićevom društveno-umjetničkom antipodu Miroslavu Krleži kaže ovako, toliko su se Krleži zgadili ti naguženi pozicionaši, od kojih su često ovisili tijekovi politike i kulture ili antikulture, da su mu se siguran sam pojedinim trenucima ogadili i posao koji je briljantno radio i kruh koji je tako zarađivao. S tim je banditima u sukob ulazio bez prezanja. Ovdje se Emil referira na Krležne obračune opisane u raspravi iz naše književne krčme i pokazuje da ako od Andrića prihvaća i uzima unutarnje gnostičko poznavanje stvari i odnosa među iščašnim dušama, od Krleže neupitno nasljeđuje ovaj kaubojski obračunski gard, vidljiv kod Emila u gotovo svakom tekstu. Na koncu, suština ove kore ili korice, koričene šake tekstova je po riječima samog autora mali prilog objašnjenju kako je nacionalni identitet uništavao identitet čovjeka. Ali da ne bi netko pomislio da je Emil zanesenjak middle-europske, masarikovske, građanske stvari, oslobođene osjećaja otkrivanja ili slobodnog otkrivanja svih svojih identiteta, iako njegova zavičajnost, Emilova, počesto vonja budimpeštanskim, bratislavskim, praškim, bečkim i drugim reminiscencijama, kao da pokušava otkriti onu skrivenu snagu pečavnih neponovljivih domašaja, on čisto, jasno i glasno kaže, hvala ti Bože što spadam u one koji znaju da domoljublje kao takvo ne postoji. Nego daje on smješteno u mnogo čemu konkretnom i stvarnom, a na koncu Ustav, najviši zakonodavni akt jedne države. Drugim riječima, što više poštujemo zakon, veći smo domoljubi. Kraj. Nije ova rečenica ni bez aporija, ni bez slabosti, nije ni ova rečenica bez licence. Ali njezina upotrebna vrijednost u ozdravljanju, iscjeljivanju svih zaraznih kolektivizama nadilazi svaki kontekstualni problem. Emil nije novinar, on je, kako sam kaže, novinarski fajter. Ako Čapljina ikad bude trebala milite sin sedicione, sigurno sam da će Emil biti el komandante. Na kraju, uputstvo za upotrebu. Uputstvo za upotrebu je korice, ove tamne korice, možete koristiti kao sobnu, vlastitu sobnu dramu, 35 činova, u kojoj usput bude rečeno, autor je pribilježio, igraju 173 lika. Ili pak kao cvijet.
kao Fergismajnih, kidajući, odnosno čitajući jednu po jednu laticu, odnosno karticu teksta, i sve dok ne otrgnete i ne pročitate i posljednju, nećete dobiti konačni odgovor ili Emil zna o čemu priča ili ne zna o čemu priča. Odgovor potražite sami, a ja znam jedino da je moj drug Emil velik kao mrav.